Prva zajednička grobnica koja je otkopana na Baniji, odnosno u nekadašnjem sektoru Sever, bila je 2007. godine kada su pronađeni skeletni ostaci 161 ubijenog Srbina. 2 godine kasnije, prema podacima Udruženja izbeglih Srba, hrvatski organi sporo identifikuju ekshumirana tela, tako da se stalno povećava broj forenzički obrađenih tela. Prema tadašnjim podacima, u Dvoru na Uniji je locirana zajednička grobnica sa 112 tela ubijenih Srba, u Glini 77, Selištu 17, Šašu 15 i Slunju 15. 5 godina kasnije podaci govore da u Hrvatskoj postoje 22 masovne grobnice sa najmanje 575 tela Srba ubijenih od 1991. do 1995. godine, koje još nisu ekshumirane. Poslednji podaci 27 godina kasnije govore da je u Zagrebu 360 ekshumiranih tela koja sigurno potiču iz vremena Oluje, dok je broj pronađenih grobnih mesta porastao na 60. Sa gostima u studiju govorimo o načinu lociranja grobnih mesta, problemima sa identifikacijom posmrtnih ostataka, radu zajedničkih ili odvojenih komisija, kome pripadaju ubijeni i nestali Srbi 27 godina posle i zbog čega ovaj mučan posao nije priveden kraju, a njihovi bližnji našli mir. O svemu ovome govorim sa mojim gostima u studiju. To su Veljko Odalović, predsjednik Komisije za nestala lica. Dobro jutro. Zatim Savo Štrbac, predsjednik Dokumentaciono-informacionog centra Veritas. Dobro jutro. Dobro jutro. I Milojko Budimir, generalni sekretar Udruženja Srba iz Hrvatske. Dobro jutro. I hvala vam puno što ste ovdje, gospodine Odaloviću. Kakva je saradnja između Hrvatske i Srbije kada su u pitanju registrovanja i otkopavanja posmrtnih ostataka svih onih ljudi za koje se sumnja da su bili u masovnim, odnosno da i dalje jesu u masovnim grobnicama posle Oluje? Pa čini mi se da smo u ovom trenutku u odnosu na sve ono kroz šta smo prošli u najgoroj situaciji. Nažalost, već 2 godine se komisija ne sastaje, znači mislim na tu međudržavnu komisiju, i prvo što i kada razgovaramo sa hrvatskom stranom niti znamo, niti imamo najavu, niti imamo očigledno ni želju, ni spremnost da se sastanemo, jer prosto to je ono što je... Znači to je jednostrano sa njihovim? Pa, to je jednostrano, pa to je međudržavna obaveza. Potpisani međudržavni sporazum je direktno proistekao iz Dejtonskog sporazuma i obaveza koju, mislim da su Mate Granić i Milan Milutinović potpisali tada taj međudržavni sporazum. Mi smo po njemu radili. I po njemu smo se po pravilu 2 puta godišnje sastajali, jednom u Zagrebu, jednom u Beogradu, i to je jedan način koji je dao rezultate. Ovo što ste u prilogu, sva ova grobna mesta, sve ove grobnice koje ste pomenuli, na njima sam skoro svugde bio. I znam kako je taj mehanizam funkcionisao i šta su rezultati tog mehanizma. Ono što u ovom trenutku imamo, to je da imamo u nekoj zvaničnoj evidenciji koju vodi Međunarodni komitet Crvenog krsta 1953 lica koja se vode kao nestala iz Hrvatske, ali ono što je važno, mi smo u hrvatskoj strani pre negde 4 godine predali spisak od blizu 700 lica, zahvaljujući Veritasu prvenstveno i njihovom kontaktu koji su imali, lica čija se sudbina ne zna, koja nisu ušla u knjigu, u zvaničnu evidenciju iz razloga što treba da se izvrše određene provere, i Hrvatska je preuzela obaveze da proveri ta lica po adresama, po imenima, po porodicama, po matičnim knjigama i tako dalje, i mi danas imamo preko 600 imena koja i dalje nisu, to su lica srpske nacionalnosti, a među ovih 1953 je također opet većina Srba. Tako da je u ovom trenutku, kada su u pitanju aktivnosti komisije, one su svedene na to da mi uporno tražimo, uporno šaljamo informacije koje dobijamo, a pozvani smo za godinu dana od Oluje do Oluje, što bi rekli da napravimo negde svega na 5 identifikacija. Od toga su 3 osobe koje su u Oluji stradale, a 2, znači u 4. deceniju smo ušli iz 1991. godine. Znači mi danas imamo u Hrvatskoj 36 poznatih grobnih mesta koje smo usaglasili sa hrvatskom stranom po protokolima koje smo razmenili, na kojima su izvesno lica srpske nacionalnosti sahranjena, koje nisu ekshumirana. Naši uporni zahtevi da to radimo se jednostavno ko u zid udaramo. Ali dobro, mi nećemo odustati, mi svim, znači i međunarodnim akterima koji su sa nama u ovom procesu, Međunarodni komitet Crvenog krsta, Međunarodna komisija nestalih lica, ambasade, svako kogod pokaže interesovanje za nestale osobe, ne samo vezano za Republiku Hrvatsku, nego uopšte sa prostora bivše Jugoslavije, dajemo podatke i ukazujemo na probleme. Što se tiče Srbije, Srbija nema ni jedan problem. Da po bilo kojem zahtevu koji je upućen se postupi. I ne samo iz Zagreba, Sarajeva, Prištine. Uopšte, apsolutno svaka informacija iz bilo kog izvora će biti proverena, ali jednu stvar definitivno moramo javno da kažemo. Tela, zločini se desili u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini ili na prostoru Kosova i Metohije. Tela se nalaze tamo. Informacije, dokumentacija, sanacije i sve ono što je pratilo te zločine, iza koga su stajali negde, što bi rekli, zvanične i negde nezvanične strukture, su tamo. Šta se od nas traži? Da, apsolutno pitanje. Gospodine Štrbac, kako ste dolazili do podataka o tome, o tih 700 lica o kojima je govorio gospodin Odalović? Pa, najviše nam to porodice prijavljuju. Znate, nemate neki mašinu nekako ja će registrovati poginule, nestale. To ili vam prijavi komšija, ili najbliži rođak, ili vojna jedinica. Međutim, po strogim pravilima Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, da bi neko ušao u knjigu nestalih, koju zvanično vodi Međunarodni komitet Crvenog krsta, mora najbliži rođak, krug rođaka najbližih, da dođu i da otvore zahtjev za traženje. I onda ulazi zvanično u ovu grupu nestalih. I zato ova operativna lista, kako je mi zovemo, što je Veljko spomenuo, oko 700, kad kažemo oko, ona je promjenjiva. Nekoga tamo riješimo, nekog zamolimo, umolimo negdje nekog mog krajišnika koji je u Australiji, u Americi, da nakon ovoliko godina potrudi se i da otvori taj zahtjev za traženje. I svaki put koristim, evo, i ovu priliku da pošaljemo apel tim porodicama, mojim krajišnicima širom svijeta, da provjere, da nazovu komisiju Veritas, Crveni krst, jesu li ti njihovi registrovani. Mnogi misle da su oni to negdje prijavili ili da se to samo po sebi evidentira. Dakle, ljudi, provjerite da li su vaši prijavljeni. Kod Međunarodnog komiteta Crvenog krsta to možete uraditi bilo gdje u svijetu, kod najbliže kancelarije i onog, kako se zove, polumjeseca Crvenog isto, jeli, lokalnog Crvenog krsta. Ako ne, popunite taj zahtjev i dajte kap krvi. I to možete uraditi bilo gdje u svijetu. Ta kap krvi je potrebna za DNK. Ovo što mi imamo sada, skoro 400, 360 i nešto tamo još. To je izvesno. To je ono što mi znamo, što Hrvati ne usporavaju. Ekshumiranih, a ne identifikovanih. To nije sve greška ili, ne znam, opstrukcija Hrvata. Tu ima, ako vi imate tijelo, a nemate krv rođaka, nemate s čim da uporedite, nema pozitivne identifikacije. I obratno, isto tako. Ako imate krv, nemate tijelo, onda isto nema rezultata. Dakle, evo ovako, ljudi nas prepoznaju, radimo još, Veritas je registrovan 1993. za vrijeme rata, jeli, u Kninu. I ja se bavim ovim humanitarnim stvarima i tamo sam u Krajini bio predsjednik komisije, ovo što je sad Veljko, pa smo mi kolege po tome, a inače smo po mnogo čemu kolege. Informaciju damo, informaciju dobijemo. I tako se, evo, mi smo od prošle do ove godine 3 novih registrovali za Oluju. Ništa nije konačno, te brojke nisu konačne. Veljko reče, sad su nedavno, taj 5 bilo identifikacija. Moram i ovo reći, pravilo koje su Hrvati uveli, koje se ne slaže sa propisima. Bila jedna identifikacija još u septembru i bila jedna u aprilu. Nije pozvana komisija Srbije. A kad vam Hrvati kažu da su identifikovane žrtve iz Domovinskog rata, a ne kažu imena njihova, onda su to Srbi. a niko ne prepoznaje, osim nas koji se strogo bavimo, da su to Srbi. I sad smo mi, evo i Veljko, ovo smo sad doznali od jednog našeg izvora iz Hrvatske, da su u aprilu identifikovane 2 žrtve iz one škole gdje su hendikepirani pobijeni u Dvoru. Jedna Hrvatica bila, jedna Srpkinja među njima. Sad smo doznali, evo ovih dana došao čovjek iz Hrvatske, iz Zagreba, sad je bio u Dvoru gdje smo mi obilježavali ovu godišnjicu i rekao mi je, on tamo piše neku knjigu o tome da je bio u njihovom tužilaštvu i dobio ime. To se desilo u aprilu. Zašto oni ne obavještavaju sada komisiju, a trebali bi, jer su to Srbi, ne obavještavaju zato što porodice njihove žive u Hrvatskoj. Pa onda kaže, to je njihovo tumačenje, da nemaju obavezu. Jel ovo sada kada kaže gospodin Štrbac, kako se osjećaju sada Srbi u Hrvatskoj i da li su oni uopšte negdje zadovoljni upravo tom identifikacijom, odnosno brzinom identifikacije? Da. Pa evo, čuli smo uglavnom i tu priču pratimo godinama, decenijama, od 1995. a sve je počelo još 1990. 1991. I ja sam ovih dana, baš ovih olujnih dana, bio u Hrvatskoj, jučer sam se vratio i bio u prilici da obiđem neka mjesta od Gospića, Gračaca, to je ta južna Lika i područje sjeverne Dalmacije od Knina prema Obrovcu, Benkovcu i u Karinu. To je sada prostor gdje ima nešto više Srba, odnosno Srbi za vrijeme tih ljetnih mjeseci, koristeći godišnje odmore, dolaze na taj prostor da obiđu svoju imovinu, svoje kuće i koriste to vrijeme da se spuste i do Karina. Znamo da je to Karinsko more bio prostor i za vrijeme postojanja Republike Srpske krajine gdje su Srbi dolazili i mogu vam reći što se mog iskustva tiče da nisam primijetio ništa što bi bilo loše, što bi govorilo ovim stvarima, dizanje tih tenzija u kojima obično rade hrvatski političari i to oni na najvišem nivou. Iako znamo kud sve to vodi, nekako se život odvija u sasvim drugom pravcu. Rekao bih, ti su sad prazni prostori. Na tim prostorima uglavnom je šiblje, raslinje i ono što bi se možda reklo pozitivno, ima pokušaja da povratnici se bave sa stočarstvom. I to dosta uspješno uz podsticaj Hrvatske države. Ja sam gotovo dan pred ovo obilježavanje Oluje zatekao se Kninu, vidio sam to raspoloženje koje raste i vidio sam da naši Srbi koji tamo žive uglavnom su napustili grad. Oni te dane odu na sela kod rođaka ili imaju kuće, tako da oni izvjesno vrijeme ne borave dok se to ne završi. A kada su u pitanju nestala i neidentifikovana lica? A kada su u pitanju, evo čuli smo iz ove priče, jednostavno je to stalo. Mi već godinama o tome govorimo i pišemo. Evo, Udruženje Srba iz Hrvatske objavili smo oko 20 zbornika baveći i koristeći uglavnom podatke koje iznosi Veritas i gospodin Štrbac i gospodin Odalović. I naravno, Srpsko narodno vijeće u Zagrebu i Samostalna demokratska srpska stranka, oni pokušavaju da se to pokrene. Ali zašto se to ne radi? To je drugo pitanje. Meni se čini da najprije to nisu radili dok je Haški tribunal radio, da to ne bude još ono dodatno opterećenje za one njihove generale. Dobro, ali šta je sada? Evo, gospodin Odalović kaže da već 2 godine postoje zastoj. Pa evo, ja mislim da je to ova politika koja se sad vodi u Hrvatskoj. Nažalost, nešto se tamo dešava. Ti političari jednostavno ne žele da to spuste na tu razinu, da se to rješava. Zato imamo tu situaciju. Kažem, zaista je tužno i žalosno i najteže porodicama nestali, koje je to toliko vremena poslije. Iako je teško sad govoriti da su ti nestali živi, jer prošlo je gotovo 3 decenije. Sigurno da su živi, da bi se već znalo. Znači, uglavnom su oni već mrtvi, ali to treba i dokazati. I to je ono, nažalost, što Hrvatska država ne želi, jer na neki način čini mi se da je to najtužnija priča. Mi svaki put, kad je godišnjica Oluje, prisjetimo se toga, doduše Veritas to prati tokom čitave godine kao i ova komisija, ali sredstva i mediji nisu dovoljno uključeni u tu priču. Dobro, evo, zato smo mi tu.